Dobro večer, dobrodošli u Dnevnik N1. Ja sam Igor Bobić, a ovo je Vijest dan. Riješena kriza s kovanicom od 1 eura, ponavlja se natječaj, ali uz likovno traži se izvedbeno rješenje. Branković nije odustao od nagrade od 70.000 kuna za dva druga mjesta. Ne uzimajući u obzir druge aspekte, moralne, etičke, a uzimajući u obzir ono što komisija za novac mora raditi, a to je pratiti uvjete natječaja, mi nismo utvrdili, uzimajući u obzir i sam dizajn, da je tu došlo do nekih odstupanja. Kroz Dnevnika bit će autor kovanica Kuna i Lipa, koje uskoro odlaze u povijest, akademski kipar Kuzma Kovačić. Evo što još donosimo Dnevniku. Cijene goriva zamrznute, čeka se rješenje za plin, a ministar Ćorić i dalje poziva poduzetnike da tuže Zagrebačku gradsku plinaru Opskrba. Hoće li to učiniti, u Dnevniku odgovara predsjednik Hrvatske obrtničke komore Dragutin Ranogajec. Hrvatski zavod za javno zdravstvo za N1 otkrio koliko je cijepljenih zaraženo. Koronu više puta imalo između 50 do 60 tisuća građana. Reinfekcije najviše u siječnju otkad je stigao Omikron. Kraj apsurdima u obnovi, dok su konačno počele raditi lopate na Banovini, u Zagrebu skoro dvije godine nakon potresa još ništa. Izgradnju prve zamjenske kuće i konstrukcijsku obnovu najavljuju u ožujku. Prošlo od svečanog i pompoznog predstavljanja hrvatske kovanice 1 eura s kunom do poništenja natječaja za istu. Nikola Tesla i geografska Hrvatska te glagolica na ostalim kovanicama preživjele su, a HNB, koji je o ovoj odluci vijećao satima jučer i danas, od slične blamaže poput ove u kojoj je kuna uzeta s fotografije mimo autorskih prava, zaštitit će se traženjem izvedbenog rješenja. U HNB-u su vijećali gotovo dva dana i odlučili da kovanica od 1 eura ipak neće izgledati ovako. Komisija za novac je također na današnjoj sjednici odlučila otvoriti novi otvoreni natječaj za izbor i likovnog rješenja. Likovno rješenje znači i idejnog i izvedbenog rješenja za naličje eurokovanice, također s motivom kune sa šahovnicom u pozadini. Pravda se da između 1290 radova nisu mogli primijetiti da nešto neštima, pa zahvaljuju hrvatskoj javnosti što je to uočila. Ipak Stjepanu Pranjkoviću ostaje nagrada za dva rada na drugom mjestu. Je li gospodin Pranjković povukao i svoje radove za druga dva mjesta koje je osvojio? Ne, isključivo za kovanicu s naličjem kune. Građane kovanica ne muči previše. Nek se to ništava, pa zakaj nekome uzeti nešto ako on to ne dozvoljava. Već su krenuli i kreativni prijedlozi za novi natječaj. Od pokojnog Milana Bandića, bivšeg šefa HGK, Nadana Vidoševića, Vjeverice umjesto kune ili lika iz Alan Forda. Pa neka drugom daju koji je pošteno to. Ok, mislim. Pa mislim da ne bi trebalo stvarati probleme. Da bi moglo biti bez problema. Ali ipak ih je bilo, pa je kovanica i prilika oporbi za kritiku. Prvi je evidentni plagijat koji je povučen. Drugi izgleda isto plagijat. A što da vam ja onda kažem? Treći, šta? Treći ili ne valja, jer iz nekog razloga je došao treći, ili je možda i to plagijat. A ovo ne može na ovaj način. Ovo se naprosto mora ponoviti, a mi bi to sve trebali imati spremno za kovanje da se može sa prvim koristiti. Ako oni sad raspisuju novi natječaj, očito je to priznanje da sam proces nije bio adekvatno niti pripremljen, niti je odgovarao nekakvim pravilima struke. Tako da evo, tu je odgovornost prvenstveno HNB-a i vlade. U Hrvatskom društvu dizajnera spremni su dati stručnu pomoć HNB-u, ali smatraju da se ponoviti mora cijeli natječaj. Sve ostalo je opasan presedan. Jer ako radite izvedbeno rješenje sada samo za jedan motiv, šta se događa zapravo sa onda ona druga tri motiva, odnosno sa ostatkom natječaja? Dakle, radi se o cjelovitom natječaju koji je tako bio raspisan. Nismo nikad do sada vidjeli da se jedna četvrtina natječaja na segment na taj način ponavlja. Tome se nadamo i kažem, to smo nekako danas i prema Hrvatskoj narodnoj banci, na taj način smo im poslali zapravo poziv na suradnju i u tom smislu nudimo punu podršku. U HNB-u te kritike odbacuju, a tko će odlučivati o novom motivu još se ne zna. Kako će izgledati sadržaj nove komisije, moram reći da to u ovom trenutku
nismo u cijelosti razmatrali. Biće ono što je determinirano je da će biti jedna komisija. Pod kojim god uvjetima i tko god se prijavio na novi natječaj, u HNB-u uvjeravaju da će hrvatske eurokovanice biti iskovane na vrijeme. Zoran Pehar, N1, Zagreb. Kao što sam najavio, gost dnevnika je akademski kipar Kuzma Kovačić, autor kovanica kune i lipe koji nas čeka u Splitu. Dobar večer, dobro došli akademiče Kovačić. Evo za vas pitanje, jeste li mislili da će ovaj slučaj završiti ovako poništenjem natječaja i raspisivanjem novoga? Dobar večer, nisam mislio o tome na taj način uopće. Ali evo, nije baš lijepa slika o svemu, ne? No, mene više od svega zapravo i čudi i žalosti zapravo sama odluka da se ukine kuna i da se prihvati euro u ovom času pogotovo. Tako da sve skupa nisam očekivao ovako. Da, evo sad kažu da će se zaštititi u novom natječaju na način da će tražiti i izvedbeno rješenje, što nije bio slučaj u onome prvome. Iz dizajnerskog društva kažu da to nije valjano onda, jer što je sad s onim motivima kod kojih se to nije tražilo. Što vi mislite? A da, to je malo nelogično. Ja znam kad smo mi radili kune i lipe, ili kad je bio natječaj, da smo radili i crteže i modele. I inače je bila praksa da se kod svake izradbe svake nove kovanice radi i model, jeli, trodimenzionalni, dakle reljef. Tako da u ovom slučaju izgleda to nije bilo tako provedeno, nego sve je to bilo ono putem kompjutora, takozvani dizajn. Ali ako nije bilo učinjeno, a sad se traži od te jedne, za tu jednu kovanicu, to je nelogično, onda bi trebalo vjerojatno učiniti za sve. Dobro, sad kad se tako, ovo sve dogodilo, iznova smo počeli razmišljati o tome kako se uopće radi dizajn, dizajniraju kovanice, pa kako se to radi? Ovdje je ispalo sporno da je to rađeno po uzoru na neku fotografiju, a za koju očito nisu tražena autorska prava. Radi li se to uopće na način da se s neke fotografije precrtava ili se to radi iz glave? Kako to ide? Možete nam malo opisati taj proces? A svakako taj rad mora biti autorski, originalan. Jel? Naravno da se može autor osloniti na neke predloške kao što se oslanjaju drugim svojim radovima, kiparskim ili slikarskim, ali baš izravno s fotografije koje je nečije autorsko djelo živućeg autora ili osobito izraditi kompjuterskim putem odmah to rješenje za kovanicu, to baš nije nekako prihvatljivo. Ali inače, mi smo dakle radili po odluci ondašnje komisije za izradbu novčanica i kovanica. Te predloške, velim, i u crtežu i u trodimenzionalnom obliku, to je reljefu. Jer moram napomenuti da je hrvatski novac, kune i lipe, djelo ruku kipara. I to je velika razlika u odnosu na ove kompjutorske pristupe, recimo tako, jer se taj je postupak izradbe reljefa, i to tako plitkog reljefa, a reljef je jedna disciplina kiparska, umjetnička i tehnika koja je vrlo zahtjevna jer se radi o redukciji treće dimenzije, a to nije samo mehanička stvar, nego je baš dvokolikovni problem. Tako da, mislim, raditi kovanice bez kiparskog pristupa i sudjelovanja u tome, meni se čini da je to u startu zapravo pogrešno i površno.
Rekli ste da je nelogično to što sad za ovaj motiv se traži izvedbeno rješenje, za one nije. Znači li to da mislite da je onda trebalo kompletan natječaj poništiti zapravo? On je sad ponovno otvoren, hoćete li se možda prijaviti za izradu ove jedne kovanice? A ne, ja se neću prijaviti, što sam rekao na početku, iz razloga što ne želim sudjelovati u pokapanju hrvatske valute, kune i lipe, i mislim da je to bilo nepotrebno i štetno za hrvatske nacionalne interese, jer je nacionalna valuta zapravo sidro nacionalnog suvereniteta, osobito financijskog suvereniteta, a i oblik, jedan izraz nacionalnog identiteta danas. Stoga, mislim, ja to stvarno ne mogu iz moralnih razloga u tome sudjelovati, ali mislim ovo što ste pitali baš konkretno o samom postupku u natječaju, da bi bilo puno poštenije i logičnije da se natječaj ponovi i zahtijeva temeljiti pristup, to jest izradba reljefa. Kad ste radili kunu, jeste li mislili da će i ovoliko trajati, s obzirom na to da se do tada mijenjale novčanice u bivšoj državi i velikom brzinom i mijenjale su svoj izgled, kovanice nisu ni bile gotovo upotrebe jer nisu imale nikakvu vrijednost? A čujte, ja sam mislio da će hrvatski novac trajati dugo, dugo, koliko i sama država. Ali kako su nama nepoznati bili ovi uvjeti ulaska u Europsku uniju, ostali su skriveni. I tako da je i ova odluka o promjeni valute zapravo donesena narodu iza leđa. Ne mogu to zapravo ni objasniti, ni prihvatiti. I vjerujem da je još uvijek na vrijeme, pogotovo ako se događaji budu razvijali negativno u Europi, s obzirom na i na ovo smanjenje vrijednosti novca i tako dalje. Mislim da je još uvijek na vrijeme da se razmisli o odustajanju od toga, jer nije novac samo pitanje trgovine, pitanje banaka, ekonomsko pitanje. Ono je puno više od toga u životu jednog naroda. Dobro, gospodine Kovačić, hvala vam lijepo što ste bili gost Dnevnika N1. Hvala vama. Gledate Dnevnik N1, u nastavku emisije još donosimo. Hrvatski zavod za javno zdravstvo za N1 otkrio koliko je cijepljenih zaraženo. Koronu više puta imalo između 50 do 60 tisuća građana. Reinfekcije najviše u siječnju, otkad je stigao Omikron. Dan nakon što je vlada na 30 dana zamrznula cijene goriva bez aditiva, ministar gospodarstva kaže da je to zaustavilo rast od oko 20 lipa po litri na tjedan. Oporba ne pozdravlja takav potez jer su uvjereni da će se sve to prelomiti na leđima vozača. Nije problem samo u rastu cijena goriva, inflacija, rast cijena plina i struje. Mjere za građana još se čekuje, a gospodarstvu je poruka tužite. Da cijene nisu zamrznute, prosječan spremnik poskupio bi 10 kuna. Građani se čine ravnodušni. Zamrznuli danas, sutra bi odmrznuli, cijene idu gore i to vam je to. Ja uvijek za 200 kuna kupujem i sve pet. Nikad problema, koliko bude, bude. Čini mi se da je to prevelika marža vlade, da je vlada mogla da zaustavi to na nekih 10 kuna. Zbog vladine marže, odnosno trošarina i PDV-a, gorivo je u Hrvatskoj najskuplje u okruženju. Zbog uredbe će cijene s istim maržama biti zamrznute idućih 30 dana. Ono što želim istaknuti je činjenica da nije došlo do ovog zamrzavanja, da bi cijene ovih nekoliko varijanti goriva porasle 20 lipa. Vjerujemo da će naredni tjedni donijeti smirivanje cijena na tržištu nafte, odnosno naftnih derivata. To je ono čemu se nadamo. Oporba zaziva smanjenje trošarina i vaučere. Sulud potez.
zamrzavanje cijene goriva. Sulud potez, oštećeni u ovom trenutku dok je zamrznuta cijena goriva, naći će način kako se namiriti to, prevaliti na leđa potrošača i na leđa građana. Svako zamrzavanje cijena dovest će do toga da oni koji su tom mjerom pogođeni svoj manjak prihoda prebiju preko leđa potrošača. Potrošačima nije samo problem rast cijena goriva. SDP zbog inflacije predlaže drugačiji model usklađivanja mirovina i plaća, zbog čega bi prosječna mirovina bila veća 200 kuna. Također predlažu inflatorni dodatak za one kojima su mirovine niže od 4000 kuna. Kao što je prošle godine u vrijeme COVID krize vlada išla sa COVID dodatkom umirovljenicima, smatramo da za one sa najmanjim mirovinama u ovom trenutku moramo razmišljati, moramo govoriti o posebnom inflatornom dodatku. Još se čeka kraj veljače vladine mjere za pomoć građanstvu zbog rasta cijena plina i struje. Novi problem pojavio se zbog uredbe o pripajanju manjih lokalnih vodovoda tvrtkama većih gradova. Za manja mjesta to su skuplji računi, žale se njihovi čelnici. Niti jedan od tih padova, odnosno porasta cijena, neće iznositi više od nekoliko kuna prema proračunima koje ja imam na mjesečnoj razini. Ne razumijem njihovu zabrinutost i da se mene pita, ne bi došlo do spajanja njihovih vodoopskrbnih područja sa našim vodoopskrbnim područjem. Gradonačelnik Svete Nedjelje najavljuje referendum zbog spajanja zagrebačkom vodoopskrbnom području. Katarina Brečić, N1 Zagreb. A u dnevniku mi se pridružio predsjednik Hrvatske obrtničke komore Dragutin Ranogajec. Dobro večer, dobrodošli gospodine Ranogajec. Dobro večer. Evo vidimo što poručuje ministar Tomislav Ćorić, isto što i proteklih desetak dana vama obrtnicima, poduzetnicima koji ste dobili te višestruko više račune za plin, tužite gradsku opskrbu plinaru. Je li neko tužio ili ima neko drugo rješenje? Što se tiče problema o plinu, kada govorimo, svi oni koji u ugovoru imaju fiksne cijene, ugovorene, oni imaju naravno pravo tužiti. Mi smo već na nekoliko upita odgovorili na sljedeći način. Uzmete broj kubika potrošenih, cijenu sa proteklog mjeseca i toliko uplatite prema svojem nahođenju i onda morate pokrenuti najvjerojatnije sudski spor i staviti prigovor. Najlošije bi bilo da se ne plati, da se čeka, jer onda bi se mogao izgubiti sudski spor. Znači, imali ste takvih upita, hoće li komora pružiti potporu svojim članovima u tim procesima ako do njih dođe? Komora pruža savjetodavni dio. Mi, nažalost, ne možemo njih zastupati niti u sudskom sporu, niti ništa, ali što se tiče savjeta, to uvijek možemo dati i to dajemo. Problem je sa onima koji su ugovorili promjenjivu cijenu i, nažalost, njima ne možemo puno pomoći, niti ih možemo nešto posebno savjetovati. Osim da pokušaju vidjeti i iznaći sredstva i da pokušaju ostati likvidni i da, naravno, nastave raditi kako ne bi došlo do otpuštanja radne snage. Dobro, država je rekla svoje u smislu da neće namiriti gubitke tih lokalnih plinara ili plinara u vlasništvu jedinica lokalne uprave i samouprave ili nekih privatnih poduzeća, ali što je sa samom gradskom opskrbom? Vode li se tu neki pregovori između obrtnika i te firme, odnosno grada Zagreba koji je vlasnik? Predstavnici udruženja obrtnika su bili na sastanku u gradskoj plinari. Nažalost, ni oni im ne mogu puno reći. Kada vi ne odradite svoj dio posla kvalitetno, kada na vrijeme ne zakupite dovoljne količine plina, onda naravno da vi nemate određenu cijenu, nego se morate snaći na burzi i naravno da plaćate cijenu koja je u stvari posljedica i geopolitičke situacije, a posljedica niz stvari na koje mi u Hrvatskoj nemamo utjecaja, ali ne samo mi, nego i veći dio Europe. Da, i sad smo u toj situaciji, dakle, da mnogi ljudi su dobili te višestruke račune. Spomenuli ste fiksne i promjenjive ove ugovore koji su bili, ali doznali smo u međuvremenu da i neki s fiksnima su dobili anekse i višestruko veće račune, dok kod nekih to nije bilo tako jer se to radilo o nekoj nabavi koju su uglavnom ustanove u vlasništvu grada Zagreba, ostale su im iste cijene. Upravo o tome sam i govorio. Znači, svi oni koji u svojim ugovorima pronađu da imaju ugovorenu fiksnu cijenu, oni su u prednosti. Oni zaista mogu uplatiti samo dio računa i na taj način ostvariti svoje pravo na prigovor. Svi oni koji nemaju, nažalost, to, oni će biti u velikim problemima i morat će to platiti. Kada govorimo o plinu, ako mogu samo povući paralelu, električna energija će biti uskoro u sličnoj situaciji. Hrvatska obrtnička komora ima jedan projekt
Obrtnik Plus, unutar kojega smo mi sa HEP-om sklopili sporazum gdje naši članovi mogu po puno povoljnijim uvjetima nabaviti električnu energiju. Mi smo pozivali članove, još uvijek ih evo pozivamo, da iskoriste priliku i da sklope te povoljnije ugovore na jedan duži period. Hrvatska obrtnička komora također troši plin i naš opskrbljivač je s nama sklopio ugovor i mi smo već sada u pregovorima da sklopimo sljedeći ugovor na jedan duži period kako bismo amortizirali upravo taj pritisak u cijeni. Kažete, pozivate na to vaše članove, a na što pozivate vladu? Bio mi ovdje nedavno glavni direktor HUP-a, on kaže vrijeme je da sad i odmah kaže osobno premijer koje će to mjere biti donesene kao pomoć. Ne govorimo sad o ovome što je bilo tu s računima, nego kao pomoć zbog općenito ovoga poskupljenja da ne bi došli do lanca koji neće se moći onda prekinuti. Mi smo imali sastanak sa ministrom Ćorićem i naravno izložili problem. Vlada je svjesna tog problema i nema u ovom času prevelikog utjecaja na njega. No međutim, i oni su svjesni da će morati intervenirati. Prvi dio koji se odnosi na smanjenje PDV-a je dobra stvar i pohvalna, no međutim to neće biti dovoljno. Ukoliko cijena plina sa 100 ode na 200, PDV da i bude spušten, mi i dalje kao poduzetnici gubimo taj iznos od 100% poskupljenja. Jedan od naših prijedloga jest da mora vlada posegnuti za kompenzacijskim mjerama i pomoći gospodarstvu na način kao što je to bilo za vrijeme COVID-a gdje još neke mjere traju. Na taj način se štiti poslodavac, ali se štite i građani. Super je da vlada razmišlja o stanovništvu, o građanima, ali i ja sam građanin, s druge strane nisam samo poduzetnik i možda jedna od mjera bi bila da svi mi koji trošimo manje količine plina da pređemo u klasu građanstva i na taj način bi nam vlada puno pomogla. Da, i kakav je signal onda iz vlade na te vaše prijedloge? Ono što mi čujemo sada, tu se radi uglavnom o tom smanjenju PDV-a, proširenju ove baze za vaučere građanstvu, ali nikakve konkretne pomoći kakve smo vidjeli negdje u nekim državama da se dotiraju, odnosno subvencioniraju se firme s nekim iznosima. U zemljama u okruženju idu iznosi od 80 do 100 eura, zavisi o potrošnji, ali naravno zavisi koliko novaca imaš u državnom proračunu. Ja vjerujem da će vlada uz smanjenje PDV-a uskoro izaći sa jednim prijedlogom temeljem kojega bismo mi dobili kao gospodarstvo te kompenzacijske mjere. Mi smo inače predlagali da kompenzacijske mjere idu prema distributerima, no u tom slučaju će to biti, smatram, preveliki zalogaj za državni proračun, ali ako duže čekamo, svi ćemo biti u problemu i ja vjerujem da će u najkraćem roku vlada izaći sa prijedlogom. Dobro, jeste li vi spremni dati nešto za uzvrat? Mislim tu na opciju da ako se smanji PDV, onda to se ne odrazi na poskupljenje nekih usluga ili nekih proizvoda od čega vlada strahuje. Jer kaže, zadnji put kad smo to učinili za neke kategorije proizvoda, to je sve ostalo kod onih kojima smo snizili taj PDV. Da, mi smo svi bili svjesni da u godini ulaska u euro će doći do poskupljenja. Mi smo prva zemlja koja ulazi u euro, a ulazi u jeku krize. Ne samo zbog energenata sada, nego i prije, zbog COVID-a i svega ostaloga. Cijene treba kontrolirati. Naravno da ih treba kontrolirati, ali vjerujte mi, kada meni ribari dođu i kažu plavi dizel je bio 5 kuna, sada je zaustavljen na 6,50. To je 30% poskupljenja. I oni ne mogu jednostavno to izdržati i traže isto da se limitira plavi dizel za njih ili da idu kompenzacije. A tu su nam i naravno proizvođači, tu su nam poljoprivrednici koji također imaju pravo koristiti plavi dizel. Kada vi imate povećanje cijene od 30% u tom plavom dizelu, nije dovoljno ga samo zamrznuti, nego moraju biti kompenzacijske mjere. Dobro, vidjet ćemo što će i kako vlada učiniti. Gospodine Ranogajec, hvala vam lijepo što ste bili gost Dnevnika. Hvala na pozivu. U posljednja 24 sata zabilježeno je 5545 novih slučajeva koronavirusa, te broj aktivnih 43467. 2229 pacijenata je na bolničkom liječenju, toga su na respiratoru 182 pacijenta. Preminulo je 50 osoba.
Evo sada zanimljivih brojki koje je N1 dobio od Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Tiču se zaraze koronom onih koji su se cijepili ili su već preboljeli bolest. Od onih koji su primili booster zarazilo se 15.288 građana, što je 0,4% ukupne populacije. Nakon potpunog cijepljenja zarazilo se 166.621 osoba ili 4,28%. Pozitivnih nakon djelomičnog cijepljenja bilo je 20.356, odnosno 0,52%. Bilo je i zaraženih između dva cijepljenja. Takvih je bilo 7.131 ili 0,18% od ukupne populacije. Od početka pandemije od koronavirusa se oporavilo 926.278 osoba, što je 23,8%. A cijepljeno je za 2.212.386 građana, što je 56,8% stanovništva. Reinficirano je između 50 i 60 tisuća ljudi, čak 80% od toga broja nastalo je u siječnju otkako se pojavio Omikron. O ovim svim podacima pitali smo građane, evo što oni kažu. Ja imam svoju potvrdu, ali me muči statistika. Je pokazatelj da je 2600 i nešto osoba zaraženo nakon i primljene booster doze. Znači, treba se čuvati apsolutno. Pa mislim da je nekakva zaštita. Čovjek se osjeća sigurnijim. Evo, recimo, sada sam mogao kazati, evo, tu su ljudi sa maskama i tu su ljudi koji su se cijepili tri puta, dva puta najmanje, prebolili i tako dalje. Ali ako je vjerovati onim stručnjacima koji kažu da se ipak može i na taj način prenijeti virus, onda nije čovjek zaštićen. A međuvremenu, nakon jučerašnje najave pa demantija o ukidanju COVID potvrda, doduše djelomičnom, nastavlja se rasprava o njihovoj smislenosti u doba Omikrona. Ivana Kopčić provjerila je gdje se još traže i kako se kontrolira njihova primjena. Pokazati COVID potvrdu pri ulasku u brojne institucije mora se i morat će se još neko vrijeme. Barem tako, nakon nekoliko sati usuglašavanja, tvrde članovi stožera. Jedna od takvih, pošta. Ja sam odmah znao da traže, jer sam, dolazim često tu na poštu i pokazao sam, gospodin je rekao hvala i to je to. Inače, kad idete u institucije neke takve, jel vas traže ili su... Je. Od kad postoji taj propis, nisam naišao da su me propustili, recimo, FINA, pošta. U Zavodu za mirovinsko osiguranje, gdje se ispred vrata baš zbog korona mjera stvaraju gužve. Potvrdu, osobnu iskaznicu, onda dobijete broj i zatim idete na šalter obaviti ono što ste došli. Sljedeća postaja, gradsko poglavarstvo. Bez potvrde ulaska nema nikome. Sve po pravu službe. Sve štima. Mi tu smo dužni provoditi kao jedinica lokalne samouprave odluke stožera, ne samo odluke stožera, nego i zakon koji nas obvezuje da u sve zgrade u vlasništvu jedinice lokalne samouprave isključimo, možemo pustiti ljude koji imaju COVID potvrdu. Na listi su sve državne i javne institucije i one u sustavu socijalne i zdravstvene skrbi. Ipak u bolnicama poneki pacijent prođe ispod radara. Nitko me nije tražio. Niko ništa? Ne. Išla sam podić nalaz na kirurgiju i upravo sad sam se išla naručiti na dermatologiji. Tamo nešto snimaju, temperaturu, dalje ne znam. Uglavnom, nitko mi nije pitao, a imam, tri put sam cijepljena. Iz bolnice objašnjavaju, pritisak je velik. Trudimo se sve pratiti, no s nenaručenim pacijentima je teže. Nekako imamo te punktove za naručivanje, centralno naručivanje. Nastojimo tu držati socijalnu distancu, epidemiološke mjere. Kažem vam, imamo naše trijažne sestre koje zaista evo dvije godine pokušavaju uvesti jedan red u smislu epidemioloških mjera i sveg ostalog što je potrebno da se ne bi proširila bolest unutar sustava. Pojedine europske zemlje djelomično ukidaju COVID potvrde, no u Hrvatskoj složna je struka, procijepljenost je preniska da bismo napravili takav korak. Da li je baš sad zreo moment i trenutak da se u potpunosti te COVID potvrde ukinu, nisam siguran, ali da treba definitivno temeljem novih znanstvenih i stručnih spoznaja razmišljati i razgovarati o određenim promjenama, vjerojatno je to i bila intencija kolege Capaka. Je u stvari propust bio u toj inicijalnoj fazi kada je trebalo potaknuti što više ljudi da se cijepi, što nije slijeđen taj primjer COVID potvrda
u onoj široj mjeri u kojoj je to rađeno i u državama za kojima smo se vodili, uveli smo COVID potvrde, ali smo onda to primjenjivali samo na nekakvim u nekoj manjoj mjeri. A u Saboru ni oko upotrebe COVID potvrda nema sloge. Nema govora u ovom trenutku o niti razmišljanja o ukidanju COVID potvrda. Iz ovih izjava koje je jučer dao Capak pa ga onda demantirao Božinović, zapravo jasno da oni moraju ići u smjeru ukidanja COVID potvrda, ali još nisu dobili mig, ne znam, iz Pariza, Berlina ili Brisela. No zemlje koje ukidaju potvrde imaju i do 80% procijepljenih. Hrvatska tek 56. Ivana Kopčić, N1, Zagreb. Nijedna zamjenska kuća nije izgrađena u Zagrebu od potresa u ožujku 2020. Upravo ožujak sada se spominje kao mjesec u kojem će proraditi prva lopata u Zagrebu. I na zamjenskim kućama i na konstrukcijskoj obnovi više stambenih zgrada i kuća. I dok se je čudo dogodilo u međuvremenu čak i na Banovini, u Zagrebu ljudi još nisu uselili u zamjenske stanove koje im je obećala nova gradska vlast. U hostelu Arena neki žive i 2 godine od useljenja i čekaju. Prvo zakon, pa izmjene, pa natječaje, rješenja, rušenja i obnovu. Čekamo tu obnovu, dokumentaciju svu imamo, elaborat, troškovnik, sve smo predali. Toliko je to dugo da već smo se nekako kao pomirili. Voda nosi sve, pa evo, kad dođemo na red. Ne znam, dođu momenti i tuge, i žalosti, i plakanja. Naravno da dođe, svima nama tu. Gospođa Cilika trebala bi dobiti jedan od 25 gradskih stanova. Kaže da se prijavila kako bi bila sigurna u slučaju da se obnova oduži. Ipak vjeruje da će krenuti uskoro. Isto se nada i u gradskoj upravi koja svoje predizborno obećanje nije ispunila 9 mjeseci od dolaska na vlast. Stanovi za naše sugrađane u hostelu Arena se uređuju. Ja vjerujem da ćemo već sljedećim tjednom, ako ne, onda sam i za tjednom početi sa useljavanjem naših sugrađana. Bez rješenja o rušenju kuće ili pravu na gradski stan, obitelj s malom djecom iz kontejnera na privremenom je smještaju u državnom stanu. Napominju privremeno, jer se sutra mogu vratiti u svoje dvorište. A tužno, izgubljeno, jadno, plaćate. A opet velim, imam nadu i tu vjeru u Boga da će dragi Bog dati, da bude on se pobrinuo za nas. Dok je gradnja zamjenskih kuća na Banovini počela, u Zagrebu se bageri pred nove domove tek najavljuju. Uklonjeno je 20 kuća, a projekti su gotovi za tek 8 zamjenskih. Mi smo svi došli iz svojih obiteljskih kuća ili stanova i to se želimo vratiti, to je to, evo. Ako bude u 3. mjesecu, bit će super. Grad Zagreb, koji ponavlja da nije do njega, prve lopate najavljuje uskoro, skoro 2 godine od potresa. Početkom ožujka bi trebala krenuti prve konstrukcijske obnove i obiteljskih kuća i više stambenih zgrada. Konstrukcijska obnova kroz ovu godinu planira se na 120 zgrada i kuća, a neki će ipak sami u obnovu. Sad smo ostali bez sredstava, tako da će to malo potrajati. Ja mislim da ovo područje kao da je zaboravljeno. A niko ne priča niti o Čučeru, ni o Markušicu, o ljudima koji su tu izgubili kuće, šta s njima. Znači, niko, ja mislim da ovo, kao da više ne postojimo, ne? Isto koji je grad Zagreb. Do tad stanari u centru stvar preuzimaju u svoje ruke. Od upozoravanja na opasnost od padanja žbuke do pripreme projekata za obnovu. Ipak, u ovom slučaju država kao suvlasnik i nije najbolji partner. Iz državnih nekretnina, za razliku od zgrade u kojoj je premijerov šef kabineta Frka Petešić, potpisa na projekt nema, pa tako ni obnove. I mi bez državnih nekretnina ne možemo ništa. Ovo je jedan od najljepših trgova u gradu Zagrebu i zgrada nam je izložena, znači pogledima od svakoga i kad mi ne možemo riješiti, ja ne znam kako drugi mogu. Jedno da frku uzmemo za podstan, naravno što. Najveći dio obnove nosi država, a građani i dalje strpljivi. Do još jedne obljetnice potresa trebala bi krenuti obnova i gradnja 2 zgrada te 2 obiteljskih kuća. Anja Perković, N1 Zagreb. Predsjednik države i ministar obrane, koji su po Ustavu dužni surađivati, i dalje ne komuniciraju, pa i časnice kojima je Milanović dodijelio činove, prvo su morale u MORH, a potom na Pantovčak. Iako je bio važan dan za Silviju, Anteo i Saru, već na početku svoje vojničke karijere osjetile su i dašak politike, pa makar zbog toga što su ni krive ni dužne zbog zavade predsjednika i ministra o istom poslu morale hodočastiti na 2 adrese. Prvo kod ministra obrane i netom kasnije repriza na Pantovčaku kod Milanovića.
zadovoljstvo što smo danas ovdje naš svi zajedno, prije svega da čestitam vama na vašem doprinosu radu, uručim vam priznanja i zahvalim se za sav trud i rad koji prije svega iskazujete i prema Hrvatskoj vojsci. U ime časnica, doktorica veterinarske medicine i magistre farmacije po ocjenama odlikašica obratila se njihova zapovjednica 13. naraštaja zdravstvene službe. Ovo je naraštaja 4,81 i evo polaznici su jako zadovoljni svojom prvom izobrazbom za časnike. Na Pantovčaku himna, pa obraćanje predsjednika Silviji Jelačić, Anteji Klobučar i Sari Milec. Hvala vam što ste se odlučili za ovaj poziv, to ste napravili ranije. To nije nova odluka, iza vas je težak i ozbiljan rad, ispiti položeni u civilnoj instituciji. Čestitam na izboru da se priključite Hrvatskoj vojsci i vjerujem da će i vojska biti jednako pametna i dobra prema vama. Predsjednik je čestitao i obiteljima časnica. Čestitam roditeljima, članima obitelji, braćama, sestrama, bliskim ljudima, svima onima koji su barem malo samo prolazili i godine medicinskog fakulteta, znam koliko je to teško, i ovaj završni čin stupanja u Hrvatsku vojsku. Sukob predsjednika i ministra obrane kulminirao je umirovljenjem brigadira Burčula. Potom je Milanović ministru zabranio obraćanja na zajedničkim protokolima, ali i presedanski dodjele činova svojnog učilišta preselio kod sebe na Pantovčak, bez pozivnice ministru. Ministar Banožić za N1 dodatno je pojasnio kako su časnički činovi dodijeljeni na prijedlog načelnika glavnog stožera, a uz njegovu suglasnost. Iako i sam kaže kako su se činovi uvijek dodjeljivali na vojnom učilištu, nije ulazio u nove polemike s predsjednikom. Iva Puljičego, N1 Zagreb. Nekadašnji predsjednik IDS-a Boris Miletić oglasio se priopćenjem 3 dana nakon iznenadnog izlaska iz stranke. I to ne da bi objasnio razloge tog čina, već da bi odgovorio SDP-ovu Danijelu Feriću, koji je protiv njega podnio kaznene prijave zbog gospodarskog kriminala. Ferić neutemeljeno optužuje i zlonamjerno insinuira, ima fiksaciju na mene, tvrdi u svom kraćem pisanom obraćanju nekadašnji pulski gradonačelnik. Je li afera Miletić uzdrmala IDS? Podsjetimo, novo vodstvo stranke pokrenulo je stegovni postupak protiv svog predsjednika bivšeg, no on ih je preduhitrio sam se ispisavši stranke. SDP-ovac Danijel Ferić, koji je, podsjetimo, izgubio izbore za župana za samo 40 glasova, opet žestoko proziva Borisa Miletića za nedjela. Od korupcije, pogodovanja privatnicima, kaže čitavog seta iz gospodarskog kriminala. Na nama se na svakodnevnoj osnovi javljaju zviždači sa novim informacijama o, ja bih rekao, nečasnim postupcima u radu Miletićeve gradske uprave i samog gradonačelnika bivšeg. Mi smo prije 3 mjeseca krenuli u provjeru svih tih navoda. Miletić je, tvrdi Ferić, u svojoj vladavini grad izravno oštetio za više od 16 milijuna kuna na račun privatnika. Najmanje 11 milijuna kuna potrošio je na povlaštene medije i PR agencije. Miletić se napokon oglašava prvi put od izlaska iz stranke. Feriću nije prvi put da podnošenje kaznenih prijava koristi isključivo kao alat za svoju političku promociju. Tu se radi o njegovom prokušanom receptu, podnese kaznenu prijavu, sazove konferenciju za medije i onda bombastičnim izjavama i najavama vrši pritisak na hrvatsko pravosuđe. Je li korupcija i sve što uz nju ide tipični model ponašanja IDS-a, malog HDZ-a? Ako me vi pitate da li je to stranka koja je bila to, hobotnica, da tako kažem, ja kažem ne. Nije, dobro. Ne. Ako me vi pitate da li je bilo ljudi koji su to radili, ja kažem vjerojatno da. A sam Miletić, je li kriv? Ne da se lukavi političar? Ja na to vaše pitanje kažem ne, jer ja to ne znam. Miletićevi nasljednici u gradskoj vlasti nisu složni, osim kad pričaju o IDS-u. IDS je korupcija i klijentelizam, nema tu idealizma. Mislim da slijede njihovi unutarnji sukobi unutar 3 struje u IDS-u. Što će biti s gospodinom Miletićem, brzo ćemo saznati, siguran sam. I znam isto tako da je vrijeme da se raspišu novi županijski izbori, jer kako ide vrijeme, sve više ćemo biti taoci njihovih sukoba, a projekti moraju dalje.
Malo je vjerojatno da se radi o tome da se želi promijeniti sam način djelovanja stranke, a više se radi o unutar stranačkim previranjima gdje jedna frakcija želi zamijeniti drugu. Međutim, ritualni stegovni postupak protiv Borisa Miletića neće im pomoći da javnost promijeni sliku o načinu djelovanja samog IDS-a. A javnost, građani? Ništa mene to ne čudi da je IDS-u došao kraj. Što je došao kraj? Pa mislim da će morati ispočetka. Mislim da će se oni, ajmo reći, restartat i da će krenuti dalje novi ljudi i novi početak. Mislim da je to to. Boris Miletić nije više u IDS-u. Šta to znači? Molim? Što to znači? Za Pulu, samo za... Samo dobro za nas. IDS je samouvjeren, nema tu nikakvih frakcija, ni dvije, ni tri. Dakle, mi mislimo da smo mi ti koji mogu najbolje provoditi i najbolje doprinijeti napretku naše županije. Mi ćemo sigurno boriti se za to da mi budemo ti koji će i u ovim sredinama u kojima smo izgubili povjerenje građana, da ga vratimo i da vodimo našu Istru naprijed. Znači, povratak planirate na Veliku Senu. Tako je. Župan Miletić je tako nezavisni, županijska skupština IDS-ova trpjeća se dok se župan previše ne odmetne. Ranko Stojanac, N1, Pula. Ispitivanje ubojice žene u Rijeci Romana Brnade na županijskom državnom odvjetništvu potrajalo je 40 minuta, a trojica interventnih policajaca borili su se da ga svladaju, pa im je u pomoć priskočio i četvrti, te su ga na posljedku uspjeli ugurati u kombi. Novelist piše da su tijekom ispitivanja zgradom odjekivali uznemirujući vriskovi i galama. Neslužbeno se doznaje da su ispitivanja jedva uspijevali obuzdati osumnjičenog koji se navodno u jednom trenutku pokušao otrgnuti i pobjeći kroz prozor. Nije se branio šutnjom, a iznio je neke detalje zločina. Sutkinja istrage Županijskog suda je zadržavanje u istražnom zatvoru Romanu Brnadi, kako je izvijestio predsjednik Županijskog suda u Rijeci Veljko Miškulin, sutkinja istrage prihvatila uz sve 4 točke za zadržavanje u istražnom zatvoru po prijedlogu zamjenice Županijskog državnog odvjetnika, a to su sprečavanje opasnosti bijega, utjecaj na svjedoke i dokaze, opasnosti od ponavljanja djela te naročito teških okolnosti počinjenja djela. Radi se o postupku koji je tajan i meni je žao da vam nikako ne mogu pomoći. Znam da je javnost zainteresirana, adekvatno tome i mediji, ali ni na koji način vam ne mogu ništa više od toga reći. Što je određeno? Pa ništa, ja vam to ne mogu reći što se zbiva u sudnici. Nažalost. Tako što je određeno? Ništa vas ne mogu. Zbog izuzetno brutalnog načina počinjenja djela, njegovo je postupanje okvalificirano kao kazneno djelo teškog ubojstva iz članka 111 stavka 1. točke 1. Kaznenog zakona. Sucu istrage Županijskog suda u Rijeci podnijet je prijedlog za određivanje istražnog zatvora zbog opasnosti od bijega, opasnosti od ponavljanja kaznenog djela, opasnosti od utjecaja na svjedoke kao i zbog izuzetno teških okolnosti djela. Zagrebački gradonačelnik Tomislav Tomašević demantirao je kašnjenje u plaćanju za žičaru. U petak je bio posljednji pregled, čeka se mišljenje od inspektorata. Budući da su građani se žalili na buku, kreće se u dodatne radove kako bi se smanjila ista ta buka. Rekao je da će se potpisati aneks s tvrtkom koji je povjeren posao i koja je specijalizirana za proizvodnju putničkih i teretnih žičara Doppelmayerom i oni će napraviti te radove iznosu od 1.700.000 kuna. Znači, ukupno ti radovi će biti vrijedni oko 1,7 milijuna kuna bez PDV-a i to će biti na neki način napravljeno kako bi se dodatno smanjila buka i kako ne bi imali, znači, nikako se ne bi narušala kvaliteta građana, to jest kvaliteta života građana vezano za bilo kakve radi i operaciju žiča. Znači, tih 1,7 milijuna kuna je manje i otprilike 1% same vrijednosti opreme žičare. Znači, sama vrijednost opreme žičare koja je kupljena od Doppelmayera je 125 milijuna kuna, a to je, kao što znate, samo dio ukupnih radova žičare koji je 537 milijuna kuna. Francuski predsjednik Emmanuel Macron pokušao utvrditi svoju novu ulogu vođe Europske unije, pa je posjetio Rusiju i Ukrajinu.
Na sastancima s tamošnjim predsjednicima ponovili su različite stavove oko širenja NATO saveza, razgovara se o deeskalaciji stanja na rusko-ukrajinskoj granici. Jučer se Macron sastao s Putinom, s kojim je razgovarao više od 5 sati. Na stolu su bila rješenja za Ukrajinu, a Macron traži da Rusija i Zapad dogovore trajne uvjeti sigurnosti koje bi zadovoljile obje strane. Dojmove iz Moskve Macron je već jutros prenio ukrajinskom predsjedniku Volodimiru Zelenskom, kojem je donio i 1.200.000 eura financijske pomoći. Imali smo razmjenu mišljenja s predsjednikom Putinom o vojnim i sigurnosnim aspektima i on mi je rekao da neće stajati iza bilo kakve eskalacije. Mislim da je to važno. Općenito ne vjerujem baš riječima, zato mislim da svaki političar može pokazati svoju otvorenost konkretnim djelima. U našem slučaju to su koraci ka deeskalaciji. Nakon Zelenskog ponovno će se čuti s Putinom, s kojim je jučer razgovarao više od 5 sati. Prvo samo s prevoditeljima, pa u širem sastavu na radnoj večeri koja se otegnula sve do ponoći. Prijedloge francuskog predsjednika za deeskalaciju napetosti Putin nije odbacio, iako je Macron jasno rekao da je otvorena politika NATO-a, čijem se širenju na istok Putin protivi, esencijalno pitanje. Intenziviranjem ovog dijaloga uskoro ćemo ponovno razgovarati za nekoliko dana i zajedno procjenjivati nove inicijative koje možemo poduzeti. Siguran sam da ćemo postići rezultat. Nije lako, ali sam siguran u to. Predsjednik je došao kako bi podijelio mišljenje o tome što nam je dalje činiti i neke njegove ideje i prijedlozi o kojima mislim da je prerano govoriti, ali mislim da bi te ideje mogle biti temelj za naše daljnje zajedničke korake. Neslužbeno se kao rješenje za Ukrajinu navodno spominjao finski model neutralne zemlje koja nije članica saveza. Francuski mediji objavili su i da je Putin Macronu obećao da do novih vojnih manevara oko granice s Ukrajinom neće biti, što Kreml danas demantira. Ne znam o čemu su točno francuske kolege govorile, možda da njih pitate za pojašnjenje. Ukrajinsko-rusko pitanje treba rješavati usvajanjem mirovnog sporazuma u Minsku, slažu se sve strane. No ukrajinski ministar vanjskih poslova ponavlja, za Ukrajinu ima neprihvatljivih stvari. Već sam u više navrata, uključujući jučer, rekao da smo otvoreni za dijalog, spremni na pregovore, tražimo diplomatsko rješenje, ali mi nećemo prijeći naše crvene linije i nitko nas neće moći natjerati da ih prijeđemo. Macron, koji još nije objavio hoće li na predsjedničkim izborima za 3 mjeseca biti kandidat, predložio je i dogovor o trajnom miru između Zapada i Rusije. Traži da se slože oko sigurnosnih jamstava za obje strane. Idući tjedni moraju biti posvećeni tome, a ujedno i našoj sposobnosti da izradimo sigurnost uz potpuno poštovanje suvereniteta i neovisnosti nekoliko zemalja koje nisu članice EU ili NATO-a, ali su unatoč tome u regiji. Njemački kancelar Olaf Scholz jučer je opet zbunio javnost neodređenom pozicijom. Biden, ali ne i on, tvrdi da je Sjeverni tok 2 dio sankcijskog paketa u slučaju ruske invazije. Na sve smo spremni, sve dolazi u obzir i razmatrat će se kao moguće sankcije. Da, Sjeverni tok bit će dio paketa, to je sigurno. Mi ćemo to učiniti. Macron i Scholz susreće se sutra, a za četvrtak je zakazan normandijski format koji je iznjedrio sporazum iz Minska. Macron bi se nakon Zelenskog opet trebao čuti s Putinom. Ana Mlinarić, N1, Zagreb. Bivši papa Benedikt XVI zamolio oprost od žrtava seksualnog zlostavljanja u katoličkoj crkvi, no odbacio je optužbe da je bio umiješan u prikrivanje istine. Umirovljeni papa odgovorio je na neovisno izvješće objavljeno 20. siječnja u kojem se opisuju desetljeća navodnog zlostavljanja i propusta u Minhenskoj biskupiji koji Josef Ratzinger vodio od 77. do 82. godine prošlog stoljeća. U svojem pismu Benedikt priznaje prekršaj i pogreške koje su se dogodile za vrijeme mojeg mandata i izražava iskren zahtjev za isprikom svim žrtvama seksualnog zlostavljanja. U izvješću se navode optužbe protiv njega za propuste u 4 slučajevima. Stručnjaci iz odvjetničkog ureda smatraju da je Ratzinger svećenike koji su zlostavljali djecu premjestio na druga područja za vrijeme dok je bio nadbiskup Minhena i Freisinga. Te optužbe Ratzingerovi odvjetnici i savjetnici kategorično su odbili u provjeri činjenica koja je također objavljena u utorak. Stručno izvješće ne sadrži dokaze koje bi potkrijepili bilo kakvu optužbu za propuste ili pomoć u prikrivanju, navodi se. Kao nadbiskup, kardinal Ratzinger nije bio umiješan ni u kakvo prikrivanje djela zlostavljanja, dodaje se. Kome će 94. put po redu pripasti Zlatni kipići? Ovogodišnje nominacije za Oscar uključuju filmove u istinu širokom rasponu žanrova. Crni western Šape pasje u Netflix ovoj produkciji vodi među nominiranim filmovima s čak 12 nominacija.
Šape Pasje nominirane su među ostalim za najbolji film, najbolju redateljicu Jane Campion, najboljeg glumca Benedict Cumberbatch, glumicu i glumca u sporednoj ulozi Kirsten Dunst i Jesse Plemons. 10 nominacija ima Dina, a po 7 Belfast i Spielbergov remake Priče sa zapadne strane. Sva 4 spomenuta filma nominirana su u kategoriji najboljega društva im još prave Koda, Ne gledaj gore, Kralj Richard i Licorice Pizza, Drive My Car i Ulica noćnih mora. Ovogodišnja dodjela donosi i neke rekorde. Redateljica drame Jane Campion ušla je u povijest postavši prva žena koja je više puta nominirana za najbolju režiju, a rekord je postavio redatelj Steven Spielberg kao producent filma Priča sa zapadne strane koji je zaradio ukupno 7 nominacija. Spielberg je do sada producirao 11 filmova nominiranih za najbolji film, što je novi rekord za Oscara. Denzel Washington produžio je rekord koji već drži kao najnominiraniji afroamerički glumac, zaradivši svoju 10. Nominaciju za Oscara za ulogu u tragediji Macbetha. Dodjela Oscara trebala bi se održati u nedjelju 27. ožujka. Kako nas vrijeme očekuje sutra, kakva je proljetna vremenska prognoza za sutra, donosi nam Kristijan Božarov. Dobar vam večer. Imali smo lijep dan sa puno sunca, a kakvu zimu imamo svjedoči i ova fotografija Medvednice, Zagrebačke gore, Sljemena, bez snijega tijekom današnjega jutra i prije podneva. Da smo imali sunčan dan, to sam već spomenuo, a to se sjajno vidi i na satelitskoj slici. Nešto malo na oblake se tijekom dana premještalo preko dijela Hrvatske, prvenstveno sjeverozapadnih i istočnih krajeva, a slično će biti i u večernjim i noćnim satima. Prvenstveno na području Slavonije može se ponegdje pojaviti koja kap kiše. Vidimo, to nije nikakvo veće pogoršanje vremena, ali ove noći računajte na pokoju kišnu kap. Ostatak Hrvatske ipak će imati većinom vedro vrijeme, a zato će do jutra biti i relativno hladno. Sutra jutarnje temperature gotovo posvuda u laganome minusu, nešto toplije na istoku zemlje zbog ovih navedenih oblaka i pojačanog vjetra, a najhladnija će ponovo biti Gorska Hrvatska i sjeverozapad. Na Jadranu bi jutarnje temperature bile uglavnom između 2 i 6 Celzijevih stupnjeva, još uvijek mjestimice uz umjeren sjeverozapadni vjetar, osobito duž otvorenoga mora. Što se tiče najviših dnevnih temperatura, uz obilje sunca, uz stvarno lijep dan, poprimit ćemo proljetne brojke, uglavnom u cijeloj Hrvatskoj i na Jadranu i na kopnu ujednačene brojke od 11 pa do 15 Celzijevih stupnjeva. Imajte na umu, ovo su temperature u hladu, na suncu će biti još toplije. Vjetar većinom slab jugozapadni, tek ponegdje još u Slavoniji i dijelovima Dalmacije poslije podne može biti umjerenog sjeverozapadnjaka. Sljedećih dana u unutrašnjosti ipak postupna promjena vremena, prvenstveno što se tiče petka. Četvrtak će još biti suh, proljetno topao, sa puno sunca i uz južinu. Međutim, u petak će se kratkotrajno naoblačiti, može pasti i malo slabe kiše, osobito potkraj dana i u noći na subotu u Višem gorju koja pahulja snijega. Nakon toga vikend bi bio većinom suh, nešto hladniji uz jačanje sjevernog vjetra. Međutim, vidite, ne radi se o nekakvom drastičnom zahlađenju. To će i dalje biti relativno blage temperature s obzirom na doba godine. I na Jadranu u početku dosta sunca, pogotovo tijekom četvrtka kad će biti više manje vedro, uz koji oblak na sjevernom Jadranu. U petak porast na oblake. Najprije na sjevernom dijelu može pasti koja kap kiša, ali to će biti rijetka pojava. Zaista ne očekujemo nikakve ozbiljnije oborine, a tijekom vikenda će onda duž Jadrana biti djelomično sunčano, uz jačanje bure, pogotovo tijekom subote kad su mogući i olujni udari. Nakon zatopljenja sredinom tjedna, ta bura će potkraj tjedna za vikend ponovo donijeti nešto niže temperature. Za kraj, evo, recimo da nam sredina tjedna donosi lijepo vrijeme, puno sunca, suhe dane i iznad prosječno visoke temperature zraka. Vjetar će oslabjeti, okrenut će na južinu, a kratka promjena vremena očekuje se u petak i za vikend uz blaži pad temperature zraka. Stigli smo i do kraja dnevnika N1. Hvala vam što ste bili s nama. Sve informacije možete pronaći i na našem portalu n1.info.com, mobilnoj aplikaciji te društvenim mrežama. Želim vam ugodan nastavak večeri uz program N1.